Nizozemci su, mislim da to svjetsko prvenstvo bili daleko najbolja momčad. Najbolje su igrali i najljepši nogomet su igrali. Nažalost, izgubili su na penale protiv Brazilaca. A mi smo sa njima na trećem mjestu gdje nas je Ladić zaista u prvih 20-25 minuta spasio, a nakon toga smo se mi malo, kako bi rekli, okuražili i krenuli smo put naprijed i na kraju osvojili bronzu. Ja sam Robert Jarni, ovo su moja 24 pitanja. Uf, bilo je to davno, zaista je bilo davno, međutim lijepo se prisjećati svih tih stvari. Ono što je bilo najbitnije u biti na svim takvim takmičenjima, jedna od najbitnijih stvari je da imaš zaista raspoloženog golmana i da uvijek te mora u sportu, kao što je i obično, da te poprati sreća. Nizozemci su, mislim da to svjetskom prvenstvu bili daleko najbolja momčad, najbolje su igrali i najljepši nogomet su igrali, nažalost izgubili su na penale protiv Brazilaca. A mi smo sa njima na trećem mjestu gdje nas je Ladić zaista u prvih 20-25 minuta spasio, a nakon toga smo se mi malo, kako bi rekli, okuražili i krenuli smo put naprijed i na kraju osvojili bronzu. Pa definitivno da, definitivno da. Taj gol protiv Njemačke nam je otvorio vrata i gdje ćeš bolje nego u 45. minuti, u zadnjoj minuti prvog poluvremena. A ono što je najgore što nam se moglo dogoditi, to je bila ta Francuska u polufinalu gdje smo zaista imali jedan jako veliki peh. Jedan igrač, Lilian Thuram, koji nikad prije, nikad kasnije više nije zabio gol, na toj utakmici nam je dao dva gola. Pa, dogodila se jedna interesantna situacija, znači dan prije ili čak dva dana prije Njemačke kad smo igrali to četvrtfinale, za večerom dan ranije smo naručili ulaznice koliko nam treba, međutim pola igrača je dobilo sve ulaznice, druga polovica je dobila samo 50% i nakon toga smo skupili sve te kuverte koje su nam došle i Zvonimir Boban kao kapetan je otišao kod Čire Blaževića i zamolio ga da ipak riješi taj problem, a mi smo, ajmo reći, napravili jedan mali bojkot, nismo ostali na večeri, nego smo otišli u obližnje selo gdje je bila jedna pizzerija i od negdje od 9 pa do ponoći smo tamo sjedili, jeli pice, smijali se, zezali se, dok je naravno naš selektor Čiro bio lud tamo, molio nas da se vratimo, međutim dok on nije rekao da je sve sređeno, tek onda smo se vratili nazad. Evo ništa, trenutno sam ovdje u Splitu, tražim taj trenerski posao i nadam se da ću ga uspjeti naći s obzirom da je situacija dosta teška. Prije svega velika, ogromna, Indija je zaista ogromna. Imali smo jedan let koji je trajao od sjevera pa negdje tamo do polovice Indije, negdje na pola Indije oko 4 sata, prema tome do juga imaš sigurno 2 sata. Zemlja je ogromna, životopisna definitivno, to je ipak neki drugi svijet, definitivno se ne može usporediti ovdje sa nama. Ljudi doslovce, ono što sam ja vidio, pogotovo ona pokrajina tamo Asam, ljudi preživljavaju iz dana u dan, međutim to je njihova realnost tamo. Pa mislim da se ne može usporediti. Definitivno se nogomet ne može usporediti. Ono što je pogubno za njih je to da momci, to jest klinci ovi koji jesu, počinju igrati nogomet tek sa 16 godina, znači onih prvih 7-8 godina gdje u biti usvajaju sve one vještine nogometne, to su jednostavno preskočili, ali su dosta vrijedni, radni su, poslušni su i pitanje je vremena kad će eksplodirati. Ovdje u Splitu, pa bio sam tamo u izolaciji, jednostavno bio je hotel, stadion, hotel i tako da kad sam se vratio ovdje, meni je to bilo nešto sasvim normalno. Osim toga, imao sam prilike ovdje, čak kad sam se vratio, svaki drugi dan sam odlazio na trčanje da malo vratim snagu jer jednostavno tamo nisam imao kad i gdje to napraviti. Pa ne znam kako je njima bilo
kako je bilo to rusko srebro, međutim nama u Francuskoj je bilo zaista, zaista naporno, bilo je teško, međutim ono što nas je krasilo, to je bilo to zajedništvo i u onoj anegdoti koju sam vam malo prije ispričao, tu se pokazalo sve koliko smo vjerovali jedan drugome. Znači u 55 dana priprema što smo imali za to svjetsko prvenstvo, jednostavno nikad se niko s nikim nije posvađao, nije ga krivo pogledao i mislim da je to rezultiralo tim rezultatom. Pa mislim da ova protiv Njemačke, kada sam zabio taj gol, definitivno imali smo jako veliku želju i bili smo jednostavno ljuti na te Njemce iz razloga što smo 96. Mislim da su tu suci ipak malo previdjeli neke stvari, tako da nas je Njemačka tamo bila pobjedila. Definitivno Luis Figo. Igrač, ako ga ne uhvatiš, kada on je dolazi u kontakt sa loptom, ako nisi na njemu i ako se on okrene prema tebi, možeš ga zaboraviti. Ne samo ja, nego i cijela zadnja linija. Ha, ne znam, jako je teško reći s obzirom na ovu koronu koja je sada sve poremetila. Vidjeli smo i sami da jako, jako puno klubova nije u onakvoj formi kako smo svi očekivali, što je i normalno, ali ja se nadam da će nam igrači svi biti zdravi, da će svi igrači biti redovno u sastavu tako da mogu igrati i da budu spremni na tom prvenstvu. Pa ne bih rekao da imam uzora, ali mislim da sam uzeo dosta toga od Lipija i od Luisa Aragonesa. To su dva trenera koji su ostavili veliki pečat na meni. Jako teško za reći, definitivno. Mislim da nema neko ko posebno iskače iz toga, ali ajmo reći Juventusov bek Alessandro. A u hrvatskoj reprezentaciji se to dosta mijenja. Mislim da imamo igrača koji su tu u posljednje vrijeme, tu je bio Strinić i ovi ostali. Sad pitanje je i kontinuiteta po klubovima i naravno Zlatko je taj koji će odlučiti ko će igrati. Pa 3-5-2 sam igrao dosta dugo. U 4 iza, samo u Juventusu možda smo odigrali 2 ili 3 puta tu formaciju, ali nakon toga sam igrao gore lijevo i bio sam vezni igrač, jel? Što mi puno bolje odgovara. Jako teško. Vidimo da su momčadi nisu baš usklađene dobro, ne ide sve onako dobro kako su oni zamišljali i jednostavno, definitivno ta korona je totalno sve poremetila. U Europi, pa to su dva kluba, to je Juventus i Real Madrid. Nadam se da će jedan od njih dvoje osvojiti Ligu prvaka. Pa moram priznati da je jako, jako dobro pitanje ovo postavljeno. Da vam budem iskren, Messi je zaista virtuos sa loptom. Međutim, nekako više sam sklon Ronaldu iz jednog razloga što igrao je po dosta klubova i u svim klubovima je zaista zabijao. Jako je dobro imati igrača koji godišnje zabije 50 do 60 golova. Vidjeli smo šta se dogodilo Real Madridu kad su ga pustili u Juventus. Ronaldo. Najdraže trener. Pa mislim da Luis Aragonés definitivno. Luis Aragonés definitivno zaista jedan poseban čovjek. Ono, jako puno puta smo mi sjedjeli na dan utakmice ujutro nakon doručka i pričao sam s njim o nogometu, o svemu i u jednom trenutku mi je samo rekao ako ćeš se ikad u životu baviti sa trenerskim poslom,
Kad trebaš nekome nešto reći, bilo to dobro ili bilo da pače još loše, pozovi ga sa strane i kaži mu sve iskreno i otvoreno. Naravno da će tog trenutka i možda prvih mjeseci će se on ljutiti na tebe i sve, međutim kasnije kad malo sazriju i kad shvate, vidit će da si im htio samo dobro. Pa ne znam šta bih vam rekao, mislim da ipak u Realu, ipak je tamo bio i Davor Šuker, bio je i Peđa Mijatović, tako da sam već ih sve poznavao i nekako sam se osjećao puno ugodnije. Mali nogomet, definitivno kad sam bio u Španjolskoj, obično negdje oko podne su davali utakmice na televiziji i jednostavno nisam to mogao gledati, bilo mi je dosadno. Međutim, kad sam se vratio nazad, kad sam završio karijeru, nekoliko prijatelja odavdje, između njih Nikola Tomičić, poznati malo naš malonogometaš, je rekao, ajde, dođi, treniraj s nama. I kad sam počeo s njima trenirati i kad sam mu vidio, mislim, to je stvarno fantastična stvar. Puno je teže igrati. Prvo, puls je cijelo vrijeme na 180-185, znači odmora nema, možeš igrati 3-4 minute, nakon toga se moraš zamijeniti jer jednostavno cijelu utakmicu je nemoguće odigrati u tom ritmu. Glavni problem Hajduka je taj što fale bodovi. To je jedini problem. Sad šta se unutra događa, zaista ne znam. Pa ne znam šta bih vam rekao. Jednostavno vidim da svake godine kada počinje sezona se priča o tome da idemo na drugo mjesto, da hoćemo stići Dinamo. Pa mislim da ne bi bilo loše čak i okrenut ploču pa reći evo sad ćemo 10 godina ćemo raditi novu momčad, pa za 4-5 godine će ta momčad stasat, jer i tako koliko vidimo jedino živimo od toga da prodamo kojeg igrača. A igrača možemo stvoriti jedino sustavnim radom. Tenisom. Tenis mi je ono zamjena za nogomet, još uvijek imam dovoljno energije i svega, tako da tenis zaista obožavam. Omiljeno jelo i piće, va? Što se tiče jela, više manje jedem sve, što se tiče pića, Coca-Cola. Definitivno. Pa jedno i drugo. Pa zadnje sam čitao Moć vaše podsvijesti od Murphya. Jako interesantna knjiga, mislim da je jako poučna knjiga i razgovarao sam čak i sa nekoliko ljudi ovako koje poznajem. Rekli su da im je jako puno pomoglo. Hvala i vama.